Hrvatska narodna banka službeno uvodi u opticaj Čunga Lungu kao kovanicu kojom će se moći plaćati robe i usluge. Savjet guvernera HNB-a donio je danas odluku o tome nakon višemjesečne javne rasprave. Čunga Lunga, žvakača guma koja je bila popularna u bivšoj Jugoslaviji, jer za bolje nismo znali, godinama je služila kao pomoćno sredstvo za vraćanje ostatka novca. Blagajnice su u bivšoj državi umjesto sitnog novca vraćale Čungu Lungu 2 ili 3 ovisno o potrebi. Pored katastrofalne žvakače gume koja otrudne u roku od 5 sekundi nakon što se spoji sa slinom, unutra su se nalazile sličice s besmislenim ilustracijama koje su djeca voljela, iako im ni samima nije bilo jasno zašto. Danas kolekcije takvih sličica dosežu vrijednosti od nekoliko stotina kuna. Zašto? Nitko ne zna. Ovaj potez HNB-a pozdravile su hrvatske političke stranke koje su složne u ocjeni da se u javnoj komunikaciji o korupcijskim aferama svih političkih opcija ne govori o milijunima i milijardama pronevjerenih i ukradenih kuna, već Čunga Lungi. Kažu kako to puno bolje zvuči i nije toliko uvredljivo za njih i njihovu reputaciju. Newsbar FM, svakodnevno na Gold FM-u.